Dobro večer, poštovani gledaoci Fejsa i slušaoci radija Otvorena mreža. Dan glavnog grada je i dan cijele zemlje. 6. april je dan sudbine za ovaj grad. Bombardovan 6. aprila. Oslobođen 6. aprila. Napadnut 6. aprila. Sve u nekih 50 godina. 41. 45. 92. godine. Svakog 6. aprila, iako je svaki krvav, trebamo da budemo ponosni. Svakog 6. smo odbranili grad, čast, zajedničke, ljudske, multikulti vrijednosti, ponos. U prošlom ratu u ovom gradu je ubijeno najmanje 12, a po nekim podacima više od 14.000 ljudi. I ovaj grad na to šuti. Ubijeno mu je 1601 dijete i grad boluje i šuti. Razvaljeni su nam ljudi, duše, domovi, porodice, kultura, institucije, muzeji, historija, vrijednosti, umjetnine, knjige, tijela i grad šuti. Ta šutnja, to je kultura, to nije strah. Ta šutnja je bol koja se boluje unutra. Ne ispoljava se ni pred dostom, ni pred dušmaninom. To je nešto naše. Budimo ponosni, sačuvali smo sve zajedničko. Nismo se svetili, bili smo zajedno. Najbolji od Bosanaca, Srbi, Hrvati, Bošnjaci, miješani, građani. Čak i ono malo Jevreja, ostaci ostataka našeg četvrtog bosanskog naroda koji je nestao. Čitav svijet je bio uz ovaj grad koji je bio simbol odbrane cijele zemlje. Da je on pao, sve bi ostalo samo od sebe palo. Pobjedili smo kulturom, dostojanstvom, vjerom, poštenjem, čašću, ponosom, prkosom, ali rat nije gotov. Pobjedili smo jer su najbolji od nas, najhrabriji, najljepši, najmlađi, prvi uzeli one puškice i u patikama i majicama, golih grudi i velikim srcem krenuli na čelik. Pogledaj ga, Lavčina.
noćas pogodi. Ja neću od smrti umrijeti, ja ću umrijeti od ljubavi. Ja neću od smrti umrijeti, ja ću umrijeti od ljubavi. Jer ja sam vojnik sreće, mene metak neće. Možeš mi ubiti ljeto, al živjeće, proljeće. Ako se zlo dogodi, ako me noćas pogodi, ti ne plaći, na lice stavi smijeh, za ovaj grad nije umrijeti grijeh. Ne plaći, na lice stavi smijeh, za ovaj grad nije umrijeti grijeh. Ja sam ko svemir velik. Pucaj iz topova 300, ovo je srce čelik. Jer ja sam vojnik sreće, mene metak neće. Možeš mi ubiti ljeto, al živjeće, proljeće. Ako se zlo dogodi, ako me noćas pogodi, ne plaći, na lice stavi smijeh, za ovaj grad nije umrijeti grijeh. Ne plaći, na lice stavi smijeh, za ovaj grad nije umrijeti grijeh. Plači, na lice stavi svijet, za ovaj grad nije umrijeti grijeh. Ne plači, na lice stavi svijet, za ovaj grad nije umrijeti grijeh. Ne plači, na lice stavi svijet, za ovaj grad nije umrijeti grijeh. Ne plači, na lice stavi svijet, za ovaj grad nije umrijeti. Divjak je, znači u prijevodu, jak, kao div, divjak. A dobro, neko kaže divjak. To je onaj kad smo bili u face to face-u, kako se zvao onaj general? Nisam sa njim, nego je bio onaj, joo, danas sam ga pomenuo, Italijanima. Aksentijević. Da, Aksentijević. Kad si mu rekao divjak. Dobitnik 600 aprilske nagrade, imao sam čast da dobijem tu nagradu zajedno s njim. I sa Grebom. I Dravko Grebo je bio i tako dalje. Bili opet? Pa još jače. Mislim, iskustvo, profesionalno. Branio bi opet. A zašto ne brani sebe, svoju porodicu, svoj komšiluk, svoj grad?